Kotar, moj premili dome, u zapadnom dijelu hrvatskome. Kupa dobra i čabranka rijeka, pozdravljam vas iz svijeta daleka. Ravna Gora, Mrko, Palji, Delnice, Lič, Vrbovsko, Čabar i Moravice. Prona, Kupi, Lokve, Skrad, Fužine, Prezid, Kupjak, Krudo, Domovine. Lukov dol i Severina, Kupi, najljepši ste. Na današnji dan, 9.5. kada je svjetski crossmetonski dan, Crossmeton klub Zagreb, nakon skoro dva mjeseca karantene i nemogućnosti održavanja treninga, izašli smo na terene iza Doma zdravlja i održavamo prvi trening i cjelodnevno druženje članova kluba. Također, pozivam sve zainteresirane da utorkom i četvrtkom u 19 sati i nedjeljom u 10 sati dođu, pogledaju naš sport i uključe se u rad kluba na zelenoj površini iza Doma zdravlja Benedirac.